Prpić od prve minute u obrani, zadnji put smo Vuškovića spominjali, ne znam jesmo li se njega dotakli, ako i jesmo, jesmo jako malo odigrao odličnu utakmicu. Vušković je onaj u kojeg se svi zaljube, ali Prpić je onaj od kojeg očekuje se stvarno velike stvari. Realno teško ćeš Vuškovića zadržati ili sad, ili do godine, ili za dvije godine, jer jednostavno svjetski talent. A Prpić je, s druge strane, mislim, ima samo 18 godina momaka, to nema šta je dojam kad pričaš s njim. Djeluje puno zrelije, puno starije i kad igra djeluje puno odgovornije nego prosječni 18-godišnjak. Tako da je on je dugoročno za Hajduk savršeno rješenje, jer je to igrač koji je prošao akademiju, koji zna kako funkcionira Hajduk iznutra, išao je korak po korak i ovo je mjesto idealno za njega, jer u sustavu s trojicom iza on može biti taj stoper koji ide naprijed, iznosi loptu i u tom smislu ima dosta slične tendencije kao Vušković, samo još je lijeva noga u pitanju. Tako da možemo to usporediti sa stanjem u Dinamu prije par godina kad su bili Gvardiol i Šutalo tu. Svi su nekako se zaljubili u Gvardiola jer je Gvardiol Gvardiol. Ali istovremeno ne trebaš zaboraviti koliko je Šutalo talentiran u svojim nekim dijelovima igre i na taj način možemo tu paralelu povući da su sad Vušković i Prpić u Hajdukovoj školi ono što su bili ova dvojica u Dinamovoj školi prije par godina.